Pa da se radi o nekom prosječnom građaninu koji je bespravno gradio, ja vjerujem da bi ta vila, kuća, građevina bila po kratkom postupku srušena. Međutim, očito ne vrijede ista pravila za moćnike u ovoj zemlji i za obične građane, ni kod poštivanja zakona, ali mene čudi što je Frano Barbarić već evo 5 mjeseci nakon što su poznate sve okolnosti vezano uz aferu HEP, još uvijek na čelu HEP-a, jer ga se očito boji onaj koji mu je, ako je vjerovati nekim medijima, rekao da ako idem ja, ideš i ti, pa ćemo kartati u zatvoru nekoliko godina. To je ključno pitanje. Zašto je Frano Barbarić? I ako izuzmemo ovu bespravnu gradnju, što bi trebao biti jedan tehnički postupak, tehnički, kao i za sve građane, zašto je on još uvijek na čelu HEP-a, ako znamo sve činjenice što se događalo u HEP-u, aferi Plin za cent, a nikom dlaka pala s glave nije. To znači da imaju snažnu zaštitu, podršku i nekakav patronat politike i onog glavnog šefa koji svime time procesima upravlja, to je Andrej Plenković.